I dobro jutro svima. Prije svega, dobro jutro svima. Evo, ususret novoj sjednici Gradske skupštine koja se sutra održava, 14. ove godine, odnosno ovom sazivu. Dnevni red, rekao bih, ponovo zanimljiv. Za sada imam 25 točaka direktno na dnevnom redu i 3 koje bi trebale doći po hitnom postupku. Jedna je odluka o socijalnoj skrbi, po hitnom postupku koja dolazi, ako još niste dobili tu informaciju, dakle tu se utvrđuju usluge socijalne, utvrđuju se naknade socijalne i kriteriji, postupak po kojim se oni dodjeljuju. To će biti potpuno nova odluka, naravno da smo i do sada imali neku, ali evo, ovo je potpuno nova. Imamo isto odluku o Centru za autizam, proširuje se djelatnost tog centra, nove usluge će se početi nuditi, tipa poludnevni ili dnevni boravak, psihološke dodatne pomoći itd. Sve su to dosta stručne stvari. Imamo novu odluku o zakupu površine javne namjene, odnosno dopunu postojeće odluke. Ona bi trebala isto ići po hitnom postupku, još nije stigla, ali mi je najavljeno, tako da evo, to će biti po hitnome. Ostalih 25 točaka ima izuzetno zanimljivih, posebice prijedlog Zagrebačke strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe sa invaliditetom. Mi znamo da 13% Zagrepčana su osobe sa invaliditetom, a ono što nam svakako nije u korist na razini cijele Hrvatske, ne Zagreba, dakle, da ih je jako puno nezaposleno, 33%, što je bitno više nego što je prosjek Europske unije, i da i dobar dio živi na pragu siromaštva, nekih 37%, što također nije pohvalno. I tu grad Zagreb čini veliki iskorak kroz ovakve strategije, ali ne samo ovakve strategije, nego imamo još jednu točku izvješće o provedenim mjerama za suzbijanje siromaštva i isključenosti, kao i još jedno izvješće kao točku imamo o starijim osobama, jer mnogi od njih spadaju i u tu kategoriju, pa ćemo eto saslušati gradonačelnika što grad Zagreb radi da se ova situacija bitnije popravi i u samom gradu koji je ispred Hrvatske kao države, ali sve skupa je daleko ispod standarda Europske unije kojim i mi pripadamo. Inače, upravo ove grupe ljudi, dakle, osjetljive grupe ljudi, ja bih nazvao, i dakle, osobe sa invaliditetom, osobe starije dobi i osobe koje žive u siromaštvu ili su isključene društveno, su grupe o kojima SDP posebno skrbi u okviru svog političkog djelovanja, tako da su nam i ove točke izuzetno važne, kao i točka koju ćemo sada kao klub SDP-a predložiti, a to je platforma Zviždač. Vjerujem kada, pošto pratite gradsku politiku, da ste, naravno se sjećate da sam ja tijekom kampanje za izbore za gradonačelnika se oštro zalagao upravo za ovakvu platformu da se uvede. To je dio našeg predizbornog programa, kao i dio našeg koalicijskog programa sa platformom Možemo, i sada se eto ide u realizaciju gdje će se zadužiti gradonačelnik onda da se takva platforma izradi. Iskustva koja smo mi kao SDP također prikupljali u mnogim europskim gradovima, činilo nam se da je iskustvo Beča vrlo zanimljivo, tako da i primjenjivo u Hrvatskoj, tako da mislim da će naša platforma biti negdje na crti upravo tog bečkog koncepta koji, dakle, omogućava vrlo povjerljiv način dojave i vođenja postupka o svim nepravilnostima, nezakonitostima, koruptivnim radnjama unutar gradske uprave ili gradskih poduzeća. To želimo suzbiti i to je naša politička agenda. Ono što nam je posebno bilo važno je da se takva platforma ne zloupotrebljava. I to, znate, ponovi, poznato je kako, recimo, se zloupotrebljavao broj telefona hitne pomoći. Pa onda zaguše ga neki ljudi koji ne trebaju hitnu pomoć i onda oni koji trebaju ne mogu dobiti hitnu pomoć. Ili se kola hitna pomoći pošalju negdje bez razloga i bez veze, pa kad potrebno je da dođu negdje gdje trebaju doći, ne mogu doći jer su otišli na krivi zadatak, jer je neko zloupotrebio taj broj hitne pomoći, igrao se. E, to ne bi želio da se desi sa platformom Zviždači, zato smo ovako malo duže vremena razvijali, zbog toga što ona nije tu da se difamiraju ljudi u gradskoj upravi ili u gradskim poduzećima neosnovano i neopravdano, da se vode međuljudski ratovi zbog toga, nego tu je stvarno da se utvrde nepravilnosti, nezakonitosti, koruptivne radnje koje će svaki građanin, ne samo zaposlenik, moći prijaviti. Kada prijavi, dobit će jedan alfanumerički kod, otvorit će se vam povjerljiv kanal komuniciranja s njim, kako bi onda moglo se utvrditi stvarno ima li tu osnove ili nema za vođenje postupka temeljem takve prijave. Dakle, napravit će se jedna prethodna trijaža. Nakon toga se ide u postupak i ukoliko postupak pokaže da je došlo do koruptivnih radnji, nezakonitosti,
u tom slučaju zna se kako se nastupa u skladu sa zakonom. Dakle, to je još jedan doprinos SDP-a transparentnosti rada grada, dakle i gradske uprave i gradskih poduzeća. Sjećate se da smo predložili i riznicu i katalog nekretnina kako bi onda do kraja bili transparentni, odnosno digli stupanj transparentnosti i dobrog upravljanja u našem gradu. Sve te točke još nisu realizirane, ali koliko vidim gradonačelnik nema ništa protiv njih, a mi ćemo sa svoje strane bitno ubrzavati postupak njihovog donošenja. Jedna isto zanimljiva točka je kodeks, etički kodeks, dakle ponašanja gradskih zastupnika. Vi znate da gradski zastupnici nisu dužnosnici u gradu, to su samo gradonačelnik i njegovi zamjenici i oni spadaju po zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Taj zakon ne obuhvaća gradske zastupnike, ali novine zakona kažu da bi jedinica lokalne samouprave trebala donijeti etički kodeks kojima će to pitanje regulirati. I to je upravo ono što mi donosimo sada, odnosno prijedloge odbora za statut, ide na ovu sjednicu gradske skupštine, usklađen je i sa zakonom i sa smjernicama ministarstva uprave i pravosuđa, koje je onda otprilike reklo jedinicama lokalne samouprave na koji način bi trebalo napraviti taj kodeks. SDP će i ovdje ići s jednim dodatnim amandmanom kojim želimo dodatno razdvojiti predstavničku od izvršne vlasti. Naravno, to je isto tako u skladu sa zakonom, iako i zakon dozvoljava da dužnosnici budu u određenim situacijama u upravnim vijećima ili nadzornim odborima državnih ustanova, posebno onih od posebnog interesa za državu. Mislim, naravno, da situacija je takva i u gradu, ali smatramo da razdvojenost predstavničke i izvršne vlasti je nešto na čemu treba kao nadstandard inzistirati. Imamo i ono što će vas vjerojatno zanimati, to su potpore medijima, kako radijima, televizijama, tako i potpore elektroničkim publikacijama. Ova prva kategorija radija televizije ide od nekih 2 milijuna kuna godišnje, ova druga oko 500 milijuna godišnje, prema kriterijima naravno koji su utvrđeni. Imamo i prijedlog provedbenog plana mjera postupanja s materijalom koji je nastao od uklanjanja građevinskim materijalom nakon potresa. Vlada je donijela program mjera, zadužila lokalnu samoupravu, dakle, da donese te provedbene akte, mi to činimo. Taj građevinski otpad nije smeće, da se vama razumijemo, to je vrijedna sirovina i on će se putem dvije drobilice, one fantastične dvije drobilice, usitnjavati i pripremati za daljnju upotrebu u građevini. Bilo se radi na saniranjima klizišta, ne znam, pripremi cesta za gradnju ili nekim drugim građevinskim radovima, ali to je, dakle, materijal koji nije smeće, nego je, će se reciklirati de facto i ponovo upotrebljavati. Vlasnik toga će biti, naravno, grad Zagreb i onda će dalje s njime gospodariti. Imamo i predlog odluke o osnivanju vijeća za zaštitu potrošača, to je uvijek, naravno, građanima zanimljivo. Oni će biti u sastavu 7 ljudi i davat će mišljenje prije nego što se odluke u gradskoj skupštini donesu o važnim odlukama koje smatraju da su im bitne. Imamo još i nekoliko oporbenih prijedloga. Jedan od njih je, recimo, da se da izvješće o pregovorima za izgradnju stadiona nogometnog u Maksimiru. Onda imamo o stanju u ZET-u, s obzirom da sve više su povike da su linije neredovite, da kasne autobusi, da nisu dovoljno čisti, da nema dovoljno rezervnih dijelova ili vozača, pa ćemo razmotriti onda i pitanje ZET-a, kao i pitanje stanja u gradskoj plinari, što je više manje opskrba, što je više manje redovito na našem dnevnom redu, a traži se i plan razvoja Zagrebačkog holdinga. Plan poslovanja nam je u grubo bio već predstavljen ovdje u gradskoj skupštini, ali sad se traži i plan razvoja, što nisam siguran da je neka zakonska kategorija, ali zastupnici imaju pravo tražiti informaciju o tome kako se vidi razvoj holdinga u sljedećem dugoročnom razdoblju. Evo, ukratko, toliko od mene, a sad sam tu na raspolaganju za pitanja.